Pozdrav! U ovom videu će biti nešto malo drugačije. Ovdje vam najavljujem jednu platformu koju sam sa kolegama pokrenuo. Radi se o edukacijskoj platformi za blockchain i kriptovalute i Web3. Platformu sam pokrenuo sa dvojicom kolega. Jedan je Veljko Skenderija sa kanala Cryptoverse. On ima i TV emisiju i radi videe u kojima daje nekakav dnevni i tjedni pregled događanja. Ima zanimljive goste, uglavnom stvara dosta gledan i tražen sadržaj. Drugi kolega je Dejan Rogulja sa kanala Kripto Evolucija. On se bavi tehničkom analizom, on analizira tržišta, analizira kretanja, gleda čartove, gleda indikatore i općenito daje pregled nekakvih momenata na tržištu kriptovaluta. Radi se o edukacijskoj platformi koja je namijenjena i krajnjim korisnicima, ali i kompanijama i tvrtkama koje žele organizirati edukaciju iz blockchaina ili iz Web3-a za svoje zaposlenike. Primijetili smo da na tržištu u cijeloj regiji ne postoji neka platforma koja bi vam dala neko strukturirano znanje od onih osnova, od temelja pa do nekih naprednih koncepata. Evo, mi smo osmislili taj kurikulum u 3 razine. Svaka razina ima module. Ti moduli su vam ovdje označeni i u svaki modul donosi jednu cjelinu. Ti moduli su snimljeni video materijali gdje mi objašnjavamo te koncepte. Znači, na prvoj razini imamo etos i povijest Bitcoina, kako je zapravo sve nastalo. Onda imamo nekakav generacijski pregled blockchaina, to bi značilo prema generacijama blockchaina kako su se oni razvijali kroz vrijeme. Onda imamo sigurnost i self-custody, šta uopće znači self-custody, šta znači da vi sami držite svoje kriptovalute i kako ćete ostati sigurni u tom okruženju. Onda imamo praktičnu radionicu Metamask. Na primjeru Metamaska smo snimili jedan hodogram kako od početka postaviti svoj prvi kripto novčanik, kako poslati prvu transakciju, kako uopće upravljati s tim kripto novčanikom. Onda imamo osnovne tehničke analize, tu je kolega Dejan rekao, uveo vas i uopće u svijet tehničke analize, čartova, grafova, svijeća i svih tih linija što se tamo događa. I onda imamo fiat on-ramp i off-ramp, to je znači kako ćete iz fiat novca, to su euri, dolari, dinari i šta već, kako ćete iz tog fiat novca ući u kripto i kako ćete izaći iz kripta. Onda imamo na drugoj razini, imamo Ethereum i Layer 2 rješenja, znači koja su to Layer 2 rješenja, šta znače i zašto uopće postoje. Onda imamo rudarenje i halving ciklusi, to je temelj blockchaina, kako se rudari, zašto se rudari, šta uopće to znači, šta su ti halving ciklusi prepolavljanja kada rudari dobivaju manje naknade svake 4 godine. Imamo i tokenomiju, to je dosta važno kad idete ulagati u neki projekt ili kad želite proučiti neki projekt da vidite kakva mu je tokenomija, odnosno kakva je ekonomija njegovog tokena, šta će se događati s tokenima. Imamo tehničku analizu za investitore, to je naprednija varijanta. Onda imamo kategorije i trendovi, znači cijeli taj blockchain prostor je podijeljen u neke kategorije, imamo RVA, imamo meme coine, imamo 100 tih kategorija i imamo neke trendove koji se pojavljuju, primjerice AI je sad neki najnoviji trend, sve vam je to u modulu ovom tu objašnjeno. Onda imamo kriptokulturu i slang. Ako ćete se susretati ili ako ste se susretali sa kriptom i došli ste na, ne znam, Twitter ili na neku društvenu mrežu, vidite ste da je sve puno nekih kratica, slengova, nekih nerazumljivih riječi i jako ima puno toga. Mi smo izvukli nekakvih 100-tinjak glavnih i probali smo vam to sve objasniti, čisto da znate to staviti u kontekst, da se znate uopće snalaziti u tom prostoru. To je ta neka srednja razina. Na razini 3 smo vam objasnili DeFi arhitekturu, odnosno anatomiju decentraliziranih financija. Decentralizirane financije su možda i najvažniji sektor u kriptu sa najviše novaca i to je možda ljudima i najzanimljivije i tu se sad događaju neke novosti kod banaka, a mi smo vam ovdje objasnili kako to funkcionira. Šta je borrowing, lending, šta je APR, APY, šta su prinosi, šta je yield, šta je farming, sve vam je to objašnjeno na ovoj 3. razini u ovom modulu DeFi arhitekture. Onda imamo međulančana komunikacija, odnosno bridging. Blockchaini koji žive na raznim stranama, oni da bi mogli međusobno komunicirati, vi morate sredstva bridžati. To se zove bridžanje, odnosno prebacivati preko tih nekih mostova između raznih lanaca. To je cijeli jedan sektor i evo kolega ga je tu obradio u ovom tu modulu. Onda imamo modul sinergije AI tehnologije i kripta. To je super zanimljivo, to je kao da gledate neki znanstveno-fantastični film, jer se danas događaju čuda sa tim AI agentima koji na sebi imaju kriptonovčanike, žive neke svoje živote, međusobno komuniciraju, vrše plaćanja, vrše interakciju, zarađuju novac, troše novac i to sve bez upliva ljudi. To smo vam pokušali objasniti u ovom tu modulu
sinergija AI, tehnologije i kripta. Nakon toga imamo napredna sigurnost i obrana od prevara. Ogromne su prijetnje, sigurnost je možda i najvažnija stvar koju trebate naučiti. Vrebaju vas sa svih strana prevaranti, dobivat ćete razne poruke, dobivat ćete linkove na koje ne bi smjeli kliknuti. Ovdje prolazimo sve od toga koje su vrste napada, kako se zaštititi, kako ih prepoznati i kako da ostanete sigurni. Jer eto, sa svih strana vrebaju na vas. Onda imamo globalnu regulativu institucije, kripto je dobrim dijelom već i reguliran, tu postoji i MiCA i sad u ovom modulu opisujemo zapravo tu regulativu kripta i kako se institucije odnose prema tome. Imamo isto tako i modul o regulatornim sustavima, to su MiCA, SAD i regija. Kako se to regulira kroz MiCA? MiCA je europski regulatorni okvir za reguliranje digitalnih aseta, onda kako se to događa u SAD-u i šta se događa u regiji, u zemljama okruženja tipa Srbija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Slovenija i tako dalje. I zadnji modul je snimio kolega iz tehničke analize gdje kaže spreman investitor, kapital, plan i disciplina, kako ćete biti spreman kao investitor, kako ćete napraviti svoj plan ulaganja, koju disciplinu morate provoditi, kako upravljati sa svojim kapitalom i sve vam je to donio u ovom zadnjem modulu. Tako da vjerujemo da smo kroz ove 3 razine i kroz nekakvih 20 modula pokrili ono najvažnije, a za onaj dio koji nismo pokrili, koji je možda malo specifičniji, koji ulazi dublje u temu, smo dogovorili partnerstva i dogovorili smo gostovanja ljudi koji su eksperti u tom području da dođu na našu platformu i da s njima snimimo module koji će onda vas uvesti dublje u pojedinu temu. Trenutno dok snimam ovaj video 15.3.2026. uplate primamo na IBAN, ali nam je u tijeku implementacija kartičnog plaćanja, tako da ćemo za koji dan imati implementirano i plaćanje karticama i to će biti onda puno jednostavnije i brže. Od društvenih mreža imamo LinkedIn stranicu, na njoj objavljujemo nekakve novosti, tako da to ću isto link ostaviti dolje u opisu. A cijeli smo projekt pokrenuli na Money Motion konferenciji koja je se održavala 11. i 12. u Zagrebu na Velesajmu, znači prije par dana, gdje smo imali svoj boot, imamo i snimku od tamo, pa evo idemo to pogledati pa se vraćamo dalje. Razvoj aplikacije omogućuje nova digitalna tehnologija o kojoj se malo zna, no i zato postoji rješenje. I mi smo jedina edukacijska platforma koliko znamo u regiji koja pruža edukacije baš za blockchain i za Web3 svijet. Pristupaju preko naše stranice, obraćamo se i krajnjim korisnicima i kompanijama i tvrtkama koje žele organizirati to za svoje zaposlenike. Trenutno je u tijeku akcija 20%, znači do 1.4. Svi koji kupe naše module ostvaruju popust od 20% i tu su vam, evo ovdje vam je na stranici navedene su vam standardne cijene i ovdje su vam cijene koje vrijede do 1.4. Osim snimljenih video modula, svi naši članovi dobit će i pristup kolu jednomjesečno gdje ćemo nas trojica biti vama dostupni za pitanja ili za nekakve komentare i diskusije. I osim toga napravit ćemo i grupu da svi isto tako se možemo međusobno povezati, svi ljudi koji su naši članovi, odnosno koji su se prijavili. Ono što posebno organiziramo to je za kompanije i organizacije, ako recimo vaša kompanija ima 10 zaposlenih, mi i vama možemo organizirati edukaciju u vašem prostoru ili u našem prostoru gdje ćemo ju točno prilagoditi prema vašim potrebama. Sadržaju pristupate tako da se ovdje kliknete na prijavi se, napravite svoj profil, prijavite, stavite ime i prezime, email adresu i pošaljete prijavu. I nakon toga, nakon što pošaljete prijavu, dobit ćete mail za verifikaciju, pristupite unutra i dalje onda izaberete koju razinu želite kupiti. Evo ovdje imamo, znači možete ih kupiti po razinama, one su dostupne po razinama i po paketu sve zajedno. Trenutno su nam razina 2 i 3 u izradi, a početna razina je dostupna. One su snimljene, ali ima jako puno editinga, ima jako puno uređivanja i onda to je malo potrajalo, tako da očekujemo u narednih par dana da će biti dostupna i srednja i onda nakon toga i napredna razina. Neće to biti dugo, ali evo za sada trenutno je dostupna početna razina. Evo, to je neki naš pokušaj da donesemo strukturirano znanje o Web3 prostoru i o blockchainu. Konstantno ćemo raditi na tome da unaprijedimo, znači mi nismo sad gotovi, mi smo tek krenuli i ove tu što vidite početne razine sigurno ćemo ih dopunjavati i mijenjati i dorađivati. Naravno, bilo bi korisno i da dobijemo neki input od vas, kako se to vama čini, da li imate neki prijedlog, slobodno ostavite dolje u komentaru ili nam se obratite preko platforme.
I nadam se da se vidimo na Block3 platformi. Evo, to bi bilo sve za ovaj video, pa se vidimo u nekom novom. Pozdrav!